Ušli sam starte, trojica su trkača u prvoj skupini, tri one jače brže skupine. Ovdje pratimo staze 3, 4 i 5. Bujić, Mandić, Lević. Bujić, Ivan Bujić, Neđmir Čakovac. Će biti prvi sa 25 i 11. Pustio sam start 200 metara, da vidimo ko će biti pobjednik ove skupine. Vučanin, Bogavići, Vašković, Ruži, Kovačić, Komisak, Vrša, Rački, ovdje iz Zavara. Prvi izlazi na prvi Ružić, koji ima normu za 400 metara. Prati taj Vašković, Kovačić, Ružić i neizvesna borba Ružić prvi. 21.90 za Matra Ružića, 21.37 ima prijeđen.